dogovora o zajedničkom izlasku na parlamentarne izbore Domovinskog pokreta i Zelene liste. Izjave će dati predsjednik Domovinskog pokreta Miroslav Škoro i predsjednik Zelene liste Nenad Mandić. Hvala vam lijepa, dobar dan. Kao što smo i obećali, s obzirom da je puno političkih stranaka, političkih opcija i puno pojedinaca podržalo moju kandidaturu za predsjednika Republike, eto, pokušat ćemo do formiranja lista sklopiti što još širu moguću koaliciju upravo na tom tragu, tako da mi je drago da smo danas potpisali koalicijski sporazum sa Zelenom listom, koja je također sudjelovala u predsjedničkoj kampanji na mojoj strani, ako tako mogu reći. Drago nam je iz više razloga, drago nam je zbog toga što Domovinski pokret također smatra da je pitanje zaštite okoliša, da je pitanje ekologije, posebice u vremenu u kojemu sada živimo, izuzetno važno. Smatramo da je vrlo važno voditi računa o gospodarenju otpadom, smatramo da je vrlo važno paziti na čovjekov okoliš. Eto, u tom smislu nadamo se da ćemo zajedno sa Zelenom listom pronaći kvalitetna rješenja koje ćemo predstaviti glasačima u vremenu pred nama i nadamo se da ćemo zajedno stvoriti listu koja će, kako sam rekao, zadnji puta biti pobjednička. Koristim prigodu ispričati se, sam rekao da ćemo se vidjeti još jednom u prošlom tjednu do nedjelje u 00. Pozdravili smo Zelene liste. Zelena lista je podržala predsjedničku kandidaturu gospodina Škore i naše prijateljstvo, naša suradnja se nastavlja dalje i podržat ćemo ga, odnosno zajedno ćemo ići na ove predstojeće parlamentarne izbore. Kao što je rekao gospodin Škoro, naše zelene teme i zelene teze o zaštiti okoliša, o državnom razvoju, o ruralnom razvoju, o gospodarenju otpadom putem kružnog gospodarenja, o tome da su prioritet ekološka poljoprivreda, da treba voditi brigu o hrvatskom selu i hrvatskim vodama, o hrvatskim šumama i da to je ono što čini suverenu politiku jedne države. To su također smjernice koje su u Domovinskom pokretu Miroslav Škoro prihvatili, koje su dio i njihovog programa i vrlo brzo smo našli programski zajednički jezik. Ćemo on i ja vrlo brzo sjesti, ako ne prije, onda na Ađićev rođendan zajedno za stol, popiti čašu vina i razgovarati o svemu. Ja ne doživljavam politiku kao politiku isključivosti. Smatram da trebamo ići svi prema tome da objedinjujemo ideje, da objedinjujemo ljude, da razgovaramo, da kritiziramo, ali da tražimo i minimum konsenzusa da bi mogli ići dalje. Ivo, dajte vi rogu. Ima dobar stisak. Ima dobar stisak.